Nogometno igralište u Brodskom Varošu za ovu prigodu podijelilo se na tri dijela i tijekom tri dana sva tri terena bila su prepuna malih nogometaša. Ne čudi jer je turnir u sklopu 10. dana graničara okupio čak 39 ekipa. Između 550 i 600 natjecatelja u dobi od 5 pa do 12 godina. Tako da, ajde, ovo je sad jedan od stvarno većih turnira u Brodu što se dešava i ove godine. Znači sve ekipe, sve ko iole radi sa djecom, svi su ovdje. Znači sve što od djece valja je trenutno tu. Marsonija, Željo, Graničar, Naob, znači sve ekipe koje rade sa djecom su tu. I mogu vam reći da se dosta prati rad, upravo s ovim malim. Već se sad vide talenti koji mogu igrati u puno većim rangovima nego što nažalost imamo sad klubove gdje imamo. Ovo je četvrta godina za redom da se u Brodskom Varošu igra turnir koji nosi ime po jednoj od atrakcija tog dijela grada, Malena i Klepetan. I veliki je porast, prvi puta je bilo 7 ekipa djece, a danas smo na 39 ekipa. Tako da nam imponira kao domaćinima, znači da smo zaslužili nekim svojim ponašanjem, sportskom i korektnošću da nam ljudi dođu i mi nastojimo i trudimo se svake godine biti dobri domaćini. Znači mi se susrećemo, mi smo u suradnji, ovo je dobro za djecu svih dobi i mi nastojimo jedni drugima doći i tako da to bude jedno lijepo događanje, jedna uspomena za djecu. Među njima na domaćem terenu visoka su očekivanja imali domaći mali nogometaši. Igrali smo protiv Slobodnice, pobijedili smo 1-0, bilo je teško igrati zašto je vruće pa se brzo umori. Tako. Na turniru su nastupili i gosti iz Požeško-slavonske županije koji protiv Mladosti i Sibinja i nisu imali previše sreće. 3-1 za njih. Nakon penala? Da, nakon penala. Znači malo više sreće za njih? Da. Inače, kako ti se sviđa ovaj turnir? Dobro. Zanimljivo je za ekipu Kaptola da s dječacima ravnopravno igraju i djevojčice. Zašto se ti odlučila za njih? Pa volim to i... Da. Nastup na turniru plod je dobre suradnje dvaju klubova. Pa turnir je odlično organiziran, ima puno igrača, mlade kategorije, bit će dosta kvalitetni igrača na području u Slavoniji i Baranje. Nadam se da za budućnost da nećemo morati strahovati, ja, u Slavoniji i Baranji. Nakon susreta po grupama zadnjeg dana uslijedila je završnica. U kategoriji Limačića Batrina je nakon penala s 4-2 bila bolja od Budeinke Kolonije i tako osvojila naslov. Marsonija je u utakmici za treće mjesto svladala Oriolik s 3:0. Kod Limača naslov je pripao Amateru koji je s 3-2 na penale pobjedio Željezničara. Treće mjesto osvojila je Mladost Sibinj 1-0 pobjedom nad Marsonijom. Kod mlađih pionira prvo mjesto osvojila je ekipa Naoba koja je u finalu s 2-0 bila bolja od Marsonije. Treće mjesto osvojila je Slobodnica 1-0 pobjedom nad Željezničarom.